Glava 24. Gle, Gospod će isprazniti zemlju i opustiti je, prevrnuće je i rasijaće stanovnike njezine. I bit će svećenik kao narod, gospodar kao sluga, gospođa kao sluškinja, prodavac kao kupac koji daje uzajam, kao koji uzima uzajam, koji uzima dobit će kao koji daje. Sasvim će se isprazniti zemlja i sasvim će se oplijeniti, jer Gospod reče ovu riječ. Tužit će zemlja i opasti, iznemoći će vasiljena i opasti, iznemoći će glavari naroda zemaljskoga. Jer se zemlja oskvrni pod stanovnicima svojim, jer prestupiše zakone, izmijeniše uredbe, raskidoše zavjet vječni. Zato će prokletstvo proždrijeti zemlju i zatrče se stanovnici njezini, zato će izgorjeti stanovnici zemaljski i malo će ljudi ostati. Tužit će vino, uvenuće loza vinova, uzdisat će svi koji su vesela srca. Prestaće veselje uz bubnje, nestaće graje onih koji se vesele, prestaće veselje uz gusle. Neće piti vina uz pjesmu, ogrknuće silovito piće onima koji ga piju. Razbiće se pusti grad, zatvorene će biti sve kuće da nitko ne ulazi. Tužnjava će biti po ulicama radi vina, proći će svako veselje, otići će radost zemaljska. Pustoš će ostati u gradu i vrata će se razvaliti. Jer će biti u zemlji i u narodima kao kad se oberu masline i kao kad se paljetkuje poslije berbe. Ovi će podignuti glas svoj i pjevaće, radi veličanstva gospodnjega podvikivaće od mora. Zato slavite gospoda u dolinama, na ostrvima morskim, ime gospoda Boga Izraelova. S kraja zemlje čusmo pjesme u slavu pravednome. Ali rekoh, ološah, ološah teško meni, nevjernici nevjeručine, baš nevjernici nevjeručine. Strahota i jama i zamka pred tobom je stanovniče zemaljski. I ko uteče čuši za strahotu, pašće u jamu. A ko izljeze iz jame, uhvatit će se u zamku, jer će se ustave na visini otvoriti i zatrešće se temelji zemlji. Sva će se zemlja razbiti, sva će se zemlja raspasti, sva će se zemlja uskolebati. Sva će se zemlja ljuljati kao pijan čovjek i premjestit će se kao koliba, jer će joj otežati bezakonje njezino, te će pasti i neće više ustati. U to će vrijeme pohoditi Gospod na visini vojsku visoku i na zemlji sve careve zemaljske. Iskupit će se kao što se skupljaju sužnji u jamu i bit će zatvoreni u tamnicu i poslije mnogo vremena bit će pohođeni. I posramit će se mjesec i sunce će se zastidjeti kad Gospod nad vojskama stane carovati na gori Sionu i u Jeruzalemu i pred starješinama svojim proslavi se.